Svijet glazbe. Poštovani slušatelji, točno je podne, a vi slušate emisiju Svijet glazbe na trećem programu Hrvatskog radija. I za kraj nekoliko vatrenih plesnih koraka popularnog argentinskog tanga. Počinjemo temom Tango del Diablo Astora Piazzolle u izvedbi ansambla Soledad, izvornog tango ansambla iz Argentine. Naime, u proteklih je mjesec dana u Hrvatskoj boravio Guillermo Terrazas, profesionalni plesač i plesni pedagog, sin Hrvatice, a ujedno ravnatelj plesne trupe Tango Argentina. Ovdje u Hrvatskoj on je priredio promociju svoje plesne škole i didaktičkih materijala za učenje argentinskog tanga. Održao je plesne priredbe u kafiću Bon u Tkalčićevoj ulici u Zagrebu, a nakon toga i u dvorani ansambla plesova i pjesama Hrvatske Lado. Tom prigodom smo s njime snimili razgovor prije dva tjedna, koji uz glazbu naravno Astora Piazzolle i nekih drugih argentinskih autora tango glazbe emitiramo na kraju današnje emisije Svijet glazbe. Se može plesati tango u Buenos Aires? U Buenos Aires, kuće, se zove u milonga. Milonga je mjesta gdje se pleše. I moraš ići se ojesti, moraš ići popiti kava. Por eso ja sam pričao sada da je kako jedan kafić. To je to. Moraš ići ples, moraš ići jesti, moraš ići gledati, moraš ići šta ti hoćeš. Jedan veliki kafić. I danas je nešto kotidijano. Kako se može gledati kotidijano? Kako se napravi svaki dan. I to je to, ove mjestama danas je nešto povijesno je povijesno Buenos Aires. I sada čuvamo puno to, porque to je bilo, se spremio puno vremena, da što smo imali pune probleme političke i ovo i drugo. I dobro, okej, sada danas moramo živjeti to, imamo sreće da dođe guža turista, danas imamo, porque Argentina je najjeftinija sa sve Europa, Asija i drugi država, i danas smo, mislim da koradimo sa tango i napravimo show, smo svi veseli, porque dođe pune ljudi da može govoriti kako smo argentinski i kako je argentinski tango u Buenos Aires. Pa meni je i tango, kad sam ga otkrila prije par godina, jednostavno sam se zaljubila u njega i to je to, ta ljubav traje i bilo mi je super zadovoljstvo što je ovako ispalo skroz slučajno u biti, preko nekakvih poznatih, preko prijatelja sam došla u kontakt s Vilijem i evo, njegova partnerica nažalost nije mogla doći, za mene na sreću nije mogla doći, ali sam onda ja počela s njim raditi. To mi je ono iskustvo neprocjenjivo, stvarno krasno. Kako je sa tehničke strane, evo, kad se usporedi sa klasičnim baletom plesati tango? Pa mislim, sigurno je meni lakše ako imam nekakvo predznanje, ali u biti je druga. Mislim, tango je tango, poseban ples, ali super. Pa koliko je teško, evo, učiti tango za nekog tko ima plesno iskustva i zapravo se profesionalno baviti plesom?
Pa tango mislim da je... U odnosu sad na nekakve ostale pojestave te tradicije. Pa mislim, u biti sve, mislim da se sve može naučiti, ali pitanje tanga, ja smatram da tango ili čovjek jako voli, ili ga neizmjerno voli, ili ga mrzi u biti. Zato što ili volite tu glazbu, ili volite taj osjećaj. Ono što je Vili rekao, treba živjeti taj tango. U istinu, biti to od početka do kraja, ne sad samo 3 minute to odplesati i gotovo. Thank you.